Na 30. obljetnicu akcije HVO-a Lipanjske zore analiziramo zašto se u medijima zataškava 1992. godina, kako se pripremala obrana Hercegovine od srpskog agresora, koliko su se tadašnje političke pozicije Bošnjaka, Srba i Hrvata promijenile u odnosu na danas, što ove 2022. godine možemo naučiti od Lipanjskih zora. Donosimo fotografije, kadrove, tonske zapise iz tih teških ratnih dana. Za Kompas radio televizije Herceg Bosne govori načelnik i ratni zapovjednik policijske stanice Mostar te autor knjige Rat prije rata Viktor Stojkić. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasilj.